Imao sam prilike uvjeriti se koliki je dobar utjecaj koji predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović ostavlja na strane sugovornike svojim nastupom i argumentiranjem, kojim zapravo ostavlja utisak o Hrvatskoj kao jednoj zemlji koja je orijentirana na razvoj i napredak. To je neobično važno, jer upravo taj ugled svake pojedine zemlje, a predsjednica može jako puno tome doprinijeti, imat će i itekakav utjecaj na dalji životni standard građana. Druga stvar što bih primijetio, uočio sam da predsjednica ima volju i sposobnost da sasluša različite stavove, međusobno i suprotstavljene stavove. A u modernom svijetu i modernim uvjetima to je česta situacija i zapravo je neobično važno da se ima sklonost i sposobnost čuti jedne i druge stavove i iz njih izvući odgovarajuće zaključke. Iz ova dva konkretna razloga, a i niza drugih razloga, ja mislim da je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović izvrstan kandidat za nastavak djelovanja u tom istom smjeru u dobrobit Hrvatske. Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednica, jer Hrvatska zna.